Juče me susrete Hanara i reče mi u prolazu. Nije misao koplje da joj sagledaš metu, a ni ljubav rijeka da joj u dno uroniš. I znaj, Amra, da je radost podijeljena između svjetla i boje, jer i jedno i drugo oči su prirode. I tek kad Mahrur sagleda sebe u njima, podijeli imanja svoja i štapom razmahnu na strane svijeta četiri, govoreći: evo mi cijel svijet. Ali na svijetu slijepih je najviše i riječi moje ne dopiru do njih, jer moj put nije staza utrta. I znaj, Amra, oni koji biraju puteve utrte ne pale svjetla